Dobar dan, dragi četvrtaci. Za ovaj čas vam je potreban sljedeći materijal. Čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Pokušaj da odgovoriš na sljedeća pitanja. Nabroj godišnja doba. Kada počinje proljeće? Kakve se sve promjene dešavaju u prirodi u proljeće? Nabroj neke od vjesnika proljeća. Na današnjem času ćemo učiti pjesmu koja nosi naziv Na brdu iznad grada. Ovu pjesmu je napisao bosanski pjesnik Ismet Bekrić. On u njoj opisuje buđenje proljeća. Napišite u svojim sveskama naslov pjesme i ime pisca, a potom zatvorite sveske i poslušajte pjesmu. Na brdu iznad grada. Stojim na brdu, naslonjen na drvo. Proljeće mi rukom pokazuje grad i balkon na kojem izniknuće prvo jedan dječji osmijeh i cvijet jedan mlad. Slušam, ozdo rijeka javlja se žuborom, busa se u prsa svaki njezin slap. I ovdje je rijeka, čujem je pod korom, svaki list je pije žedno kap po kap. Osjećam, sve teče, ruke, trave, ptice, niz brdo se ruši cvjetni vodopad. Proljeću u susret pođu ulice, da mu bez otpora predaju sav grad. Pošto ne možeš kao na pravom času direktno odgovarati na ova pitanja, ti kasnije odgovori pismeno u svesci na njih. O čemu pjesnik govori u pjesmi? Šta je proljeće pokazalo pjesniku? Koje slike pjesnik dočarava čulom sluha? Pjesnik opisuje proljeće u gradu i proljeće na brdu iznad grada. Pronađi stihove koji opisuju proljeće u gradu i protumači ih. Kako izgledaju ulice kada proljeću predaju sav grad? Koje osjećanja i raspoloženje proljeće budi u tebi? Kada čitaš neku pjesmu ili priču, važno je da jasno izgovoriš svaku riječ i da se svi glasovi dobro čuju. Intonacija je osnovni ton i jačina glasa u izgovaranju riječi i rečenica. Neke dijelove teksta ili pjesme čitamo uobičajenom jačinom glasa, a riječi koje nose osnovni smisao teksta i dijelove koji izražavaju jaka osjećanja čitamo glasnije. Za određivanje intonacije u nekom tekstu ili pjesmi važni su i znakovi interpunkcije. A da bismo kao čitaoci doživjeli umjetničku vrijednost nekog književnog djela, važno je izražajno čitanje. Dok čitamo, neke riječi izgovaramo jače, a druge uobičajenom jačinom glasa ili tiše. One riječi koje glasnije izgovaramo nazivamo naglašenim, a one koje izgovaramo uobičajenim tonom ili slabije, nenaglašenim. Da li znaš šta je činkvina i otkud ta čudna riječ? Riječ činkvina je nastala od riječi činkve, što na italijanskom znači pet. Činkvina je zapravo pjesma od pet stihova. U prvom stihu stoji jedna riječ, najčešće imenica, kojom opisujemo temu. Drugi stih su dvije riječi i to pridjevi koji opisuju imenicu iz prvog stiha. Treći stih su tri riječi, najčešće glagoli. Četvrti stih je misao, odnosno rečenica, sastavljena od četiri riječi koje izražavaju osjećaje vezane za temu. Peti stih je opet samo jedna riječ kojom sažimamo bit, odnosno suštinu teme. Možda ti sve ovo sa činkvinom djeluje veoma komplikovano, ali čim vidiš ove primjere činkvina, shvatit ćeš da je zapravo vrlo jednostavno sastaviti činkvinu. Prva činkvina nosi naziv priroda. Prvi stih, jedna riječ i to imenica, priroda. Drugi stih, dva pridjeva, čista, zdrava. Treći stih, tri glagola, opušta, odmara, uči.
Četvrti stih, misao, odnosno rečenica, sastavljena od četiri riječi koje izražavaju osjećaje vezane za temu. Čuvajmo svi našu prirodu. I peti stih, opet samo jedna riječ kojom sažimamo suštinu, odnosno bit teme, u ovom slučaju život. Pogledaj i drugu činkvinu. Možda ipak nije teško postati pjesnik. Pokušaj, sastavi ti jednu činkvinu čiji će naslov biti Proljeće. Za vrijeme ovog časa smo mnogo toga naučili. Obogatili smo rječnik novim riječima, odgovorili smo na pitanja vezanim za pjesmu i sastavljali činkvinu. Ostaje ti samo domaći zadatak. Nauči pjesmu Na brdu iznad grada Ismeta Bekrića, koja se nalazi na 14. strani u čitanci. Čitanjem i učenjem pjesama bogatimo rječnik i postajemo spretniji u usmenom i pismenom izražavanju. Ovaj video možete pogledati koliko god puta želite. Do sljedećeg časa pozdravlja vas vaša učiteljica Indira.